Bitcoin ili zlato? To će biti tema ovoga videa, možemo slobodno reći. Prije tog naravno da iskoristim 10 sekundi vremena, novi članci konstantno, najnovije vijesti svijeta kriptovaluta, sve ćete to pronaći na www.kriptoteme.io. I by the way, upravo je otišlo par članaka tamo, tako, ali to ćete sve poslije. Da pitate vašu baku, vašeg djeda, Bitcoin ili zlato, mislim da bi na uzorak od njih 100% svih 100 bi reklo, sinko, kakav, Bitcoin. Da pitamo generaciju 18-19 godina, mislim da bi rezultati za Bitcoin prevladali. Ali to je moje mišljenje. Nemojte ništa shvatiti kao financijski savjet, kao investicijski savjet, kao kripto savjet, jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Sve na ovom kanalu je samo moje vlastito mišljenje. Ako bi pitali one u sredini, mislim da su tu mišljenja podijeljena. Generacija koja sad ima 35-40 godina. Moje mišljenje ovako, pokazat ću vam jedan video. Ovo sam vidio jučer, ovo je objavio African Hub. Ja ne znam da li je ovo stari video. Kroz ovaj primjer želim vam pokazati nešto drugo. Ovo je jučer preneseno, znači da je pronađen veliki zlatni grumen u Gani, da su pronašli zlato. Stotine tisuća pregleda. I sad dolazimo do osnovice. Koja je razlika između zlata i Bitcoina, kako ja na to gledam? Danas, sutra, za godinu dana ili 5 godina, ne postoji niti u teoriji šansa da vam izađe vijest da je neko iskopao grumen Bitcoina. Ne postoji teoretska šansa da Bitcoina bude više. Bitcoina može biti samo manje. Kažu u najluđim, onim mokrim snovima, da Bitcoina može biti 18 milijuna. Jer ga je nekoliko milijuna izgubljeno. Nestalo, krive adrese, krivi novčanici. To je nepovrat. Možda je neki vaš tamo prijatelj izgubio svoje tajne riječi za svoj novčanik u kojem ima 300 dolara Bitcoina. Tih 300 dolara u Bitcoinu zauvijek je zaboravljeno, izgubljeno, više nikad nitko njima neće moći pristupiti. I onda dolazimo do toga, ne postoji garancija da već sutra neće neko reći da je neko u Bosni išao kopati tamo tražiti piramide pa je našao zlatni grumen. Da u Africi, u Gani neće opet pronaći Bitcoina u vrijednosti nekoliko trilijuna dolara. Može biti gromada od da jedva stane u kamion. Ne postoji garancija za to zlato, da ga neće biti više. A Bitcoina ne može. Bitcoina može biti samo manje. A sad vas molim još samo dvije stvari. Stavite like na ovaj video i napišite mi dolje u komentar što vi mislite o ovoj temi Bitcoin ili zlato. Zanimaju me vaša stajališta. A ja sada idem snimati ostala videa za danas, a vi svakako provjerite što to imamo novoga na kriptoteme.io.